Kovačinu, selo u općini Hrvatska Dubica, obilježena je 29. godišnjica masakra kojeg je nad civilima počinio srpski agresor. Pobijeni su rafalima iz automatskog oružja, a mrtva tijela ostavljena su nepokopana uz riku Unu, samo zato jer su bili Hrvati. Bačin je mjesto tuge, mjesto bola, mjesto zločina. Prije 29 godina, kada je ovim prostorom vladalo bezumlje, ne možemo nazvati te osobe koje su učinile ovaj strašan zločin ljudima. Jer ovi ljudi bili su civili, Hrvati, koji su sanjali hrvatsku domovinu, koji su voljeli svoj dom i hrvatsku državu, nisu bili naoružani, nisu bili prijetnja nikome. Još uvijek se traga za dijelom stanovnika kojima se gubi svaki trag u srpskom osvajanju tog sela u drugoj polovici rujna 91. Ova masovna grobnica ovdje u Bačinu, jedna od najvećih masovnih grobnica pored Ovčare i Škabrnje, je samo jedno od 44 mjesta u ovoj županiji. Ova golubica je znak, ali i putokaz svima nama danas koji živimo u modernoj hrvatskoj državi, pogotovo putokaz mladima koji danas žive hrvatsku državu, koji danas žive ovu slobodu za koju su, nažalost, stradali i ovi civili, ali i tisuće drugih hrvatskih branitelja i civila. Pounje i Banovina, rekao je župan, prostor je brojnih masovnih grobnica. Po prvi puta među nama je predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković. I to je dokaz da i ovo mjesto, ali i druga mjesta neće biti zaboravljena. Ni Bačin, ni Hrvatska Dubica, ni Hrvatska Kostanica, niti Petrinja, niti Glina, niti cijela ova županija koja na svojom području ima pregršt ovakovih masovnih grobnica, kao što sam rekao, 44 masovne grobnice. Pokolj u Bačinu nad civilima iz Crvljana i Hrvatske Dubice jedan je od najtežih ratnih zločina počinjenih u Domovinskom ratu. Općina Hrvatska Dubica, naseljena hrvatskim stanovništvom u Domovinskom ratu, postala je simbol hrvatskog otpora i jedno od najvećih stratišta sa 137 žrtava, 39 hrvatskih branitelja i 98 civila. Prije 29 godina ovdje je mučki ubijeno najmanje 71 hrvatski civil, čiji su posmrtni ostaci do sad ekshumirani, a identificirani su i dostojno sahranjeni posmrtni ostaci 56 osoba. Iz masovne grobnice u Bačinu ekshumirano je 56 žrtava, a identificirano je 44. U još 15 pojedinačnih grobnica ekshumirano je još 15 žrtava, od kojih je 12 identificirano. Većina ih je bila starija od 60 godina, a najstarija je imala 90 godina. Pokolj nad stanovnicima Hrvatske Dubice, Bačina i Cerovljana jedan je od većih zločina predstavljenih u tužbi Republike Hrvatske protiv Republike Srbije za genocid. Za sve te zločine neupitna je odgovornost agresorske JNA, srpskih pobunjenika i paravojnih postrojbi samoproglašene SAO Krajine. Za ratni zločin u Bačinu osuđena su u odsutnosti sedmorica pripadnika srpskih paravojnih postrojbi i ondašnje para vlasti na 125 godina zatvora. Ovaj zločin zastupljen je u nizu optužnica tužiteljstva Međunarodnog suda u Hagu kao i pri nacionalnim sudovima. Naša je dužnost i da nastavimo s procesuiranjem svih ratnih zločina, bez obzira na nacionalnost žrtve ili počinitelja. To dugujemo žrtvama i vama, članovima obitelji, koji imate pravo na pravdu. Ne smijemo i nećemo zaboraviti koliko je nedužnih života pokušeno u Domovinskom ratu i koja je cijena plaćena za slobodu Hrvatske. Odnos prema žrtvi hrvatskih branitelja i civila ispit je savjesti za svakoga od nas, rekao je premijer i dodao kako su oni temelj naše države i zalog naše budućnosti.